不老的黑洞。They look directly at her with dark, piercing eyes. All four had bushy beards, and their heads were covered in long, Still, they speak tongues.I recimo Samoborsko područje, ovo između Zagreba i Samobora je vrlo prvi na tim pričama o vragovima. Ono što su govorili da svaki bogati Samoborac u podrumu iskriva vraga, hrani ga i on zauzve da je novac. Onda je bilo naravno puno legende za kopanu glavu. Evo, ja sam Zdenko Bašić, transmedijski umjetnik. Nekako od ranih početaka počeo sam raditi kao animator, pa redatelj, pa konačnici pisac. Ali sve uvijek sam se vrtio negdje oko priče i tih legendi narodnih predaja. Prvenstveno su mi bake ko malo me pričale priče. Ja sam odrastao s tim i to nisu bile priče bilo jednom, nego su to bile stvarno priče koje su moje bake vjerovali. Tako da ne znam, u sumrak bi one uvijek skupile veš na određenim mjestima. Sam mi kao klinci nismo nikad smjeli igrati da nas ne bi ulovili mrak ili bi sigalci odvukli u šumu. I nekad smo odrastali s tim. Kad sam završio fakultet, sam zapravo skužio kako te priče, kako i moje bake su starile, ponoćnici i počele umirati, te priče odlaze s njima i nekako mi je bilo žao zapravo kako svi ti moderni klinci, ja sam bio zadnja generacija bez interneta, ali recimo svi sljedeći već sa internetom su potpuno gubili zapravo tu čaroliju igranja vani, u prirodi. U konačnici tu maštu koju smo imali i ideja je bila zapravo ispričat ponovno to, evo, suvremenim klincima. Pa možemo reći da je to ideja i ovog cijelog muzeja, da zapravo se prisjeti tih priča, možda pitaju svoje bake i djedove ponovo za te priče, a i evo, u konačnici vide kako je to izgledalo. Najdulje je opstalo obred fašnjuč, što je... od Zagrebačke katedrala, neki kažu da mu je do Remetske crkve, a neki kažu da mu je do Markuševačke crkve, čak ovoga rep. Što je zapravo ta... Recimo ti, a možda je pravi zmaj, ko je ne nazva? Da. Da.